Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u još jednoj Bujici. Zadovoljstvo mi je u studiju Bujice pozdraviti jednog od najpopularnijih hrvatskih gradonačelnika, gradonačelnika Vukovara iz redova Hrvatske demokratske zajednice, gospodina Ivana Penavu. Gospodine Penava, dobro večer, dobrodošli u Bujicu. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Zadnji puta smo se vidjeli, čini mi se, prije izbora na kojima ste pobijedili. Sad ste ipak u ulozi vlasti, pa će razgovor vjerojatno biti drukčiji nego kao kad ste bili u oporbi. Ali dobro, vidjet ćemo. Vidjet ćemo, tako je. Da. Prije nego što krenemo na našu temu dana, dragi gledatelji, ovo činimo uistinu rijetko, imamo već na samom početku jedan telefon ili imamo jednu ekskluzivnu vijest koju ćemo podijeliti sa našim gledateljstvom. Na telefonskoj liniji u Zagrebu imamo međunarodnog tajnika i člana predsjedništva HDZ-a, doktora Miru Kovača. Doktore Kovač, dobra vam večer. Dobar večer vama i svim gledateljima Bujice. Evo, dobili smo jednu, pa reći ću onako, nisam vidio sad portale u zadnjih 15 minuta, ali vjerujem da smo prvi. Saznali smo jednu vijest, a to je da gospođa Vesna Pusić više nije jedina hrvatska kandidatkinja za mjesto glavnog tajnika Ujedinjenih naroda. Danas se dogodio jedan sastanak braniteljskih udruga, ljudi iz rata, uglednih, viđenih članova braniteljske zajednice i navodno su predložili još jednog hrvatskog kandidata za mjesto glavnog tajnika UN-a. Riječ je o hrvatskom veleposlaniku u New Delhi u Indiji, bivšem pukovniku Hrvatske vojske, dragovoljcu Domovinskog rata od prvog dana, gospodinu Amiru Muharemiju. Gospodine Kovač, znate li što o tome? Je li uistinu gospodin Amir Muharemi izgledni kandidat za mjesto glavnog tajnika UN-a? Ono što mogu reći je da smo i mi čuli u HDZ-u za tu inicijativu naših branitelja hrvatskih, da se gospodina Muharemija predloži za kandidata za glavnog tajnika Ujedinjenih naroda. Mogu vam reći da smo mi u HDZ-u sa simpatijama prihvatili tu inicijativu. Osoba koja je bila spremna prije 24 godine staviti na raspolaganje svoj život za Republiku Hrvatsku, za slobodu, za samostalnost, za demokraciju, za osoba koja je kao dragovoljac krenula u rat, borila se protiv agresije na Hrvatsku, sudjelovala u obrani i oslobođenju Hrvatske i koja uz to ima i potrebno diplomatske svještine, sigurno zaslužuje simpatije svakog hrvatskog čovjeka koji želi da Hrvatska ima u svijetu predstavnika koju Hrvatsku voli i koja će se boriti za što bolji imidž Hrvatske u svijetu, ali koja će jasno na takvoj funkciji, ako bi došlo do kandidature, sigurno znala zastupati vrlo inteligentno i vješto interese Ujedinjenih naroda. Doktore Kovač, kao čovjek sa bogatom diplomatskom karijerom, možete mi komentirati činjenicu, neki kažu da je zapravo gospodin Muharemi jedan ne-establishmentski kandidat, jedan netipični kandidat. Kako vi gledate na takve nekakve opaske? Ja mislim da je najvažnije da postoji ta inicijativa, da je riječ o dragovoljstvu Domovinskog rata, znači o domoljubu, da je riječ o osobi koja ima iza sebe diplomatsku karijeru, koja trenutno obnaša jedno vrlo odgovorno mjesto u hrvatskoj diplomaciji. I ako bi se takva neka kandidatura pojavila, sigurno da zaslužuje simpatije svakog hrvatskog čovjeka, pa i nas u HDZ-u. I evo još jedno pitanje. Gospodin Muharemi je Hrvat albanskog podrijetla.
zaočekivati je da će imati i potporu u svojoj kandidaturi i ne samo Hrvatske. S druge pak strane, gospođa Pusić je u nekim segmentima vrlo bliska Beogradu, pa je zaočekivati da će ona imati s druge strane potporu i tih struktura diplomatskih oko Beograda. Što je u ovom slučaju prednost kada je na strani recimo kandidata osim Zagreba Beograd ili recimo Priština, recimo Tirana i još neke druge zemlje koje baš nisu u sjajnim odnosima s beogradskom diplomacijom? Pa ja mogu samo reći sljedeće, da je vrlo jasno da je na prvom mjestu Hrvatska i da se očekuje da i naši branitelji tu inicijativu pretoče u realnost i da ukoliko ta inicijativa postane realnost, ona bude predstavljena i hrvatskoj vladi i hrvatskoj predsjednici, kako bi i vlada i predsjednica stali iza kandidature i na taj način se stavili u akciju lobiranja za takvog kandidata, za dragovoljca i iskusnog diplomata. To je najvažnije. Doktore Kovač, hvala vam lijepa na javljanju u Bujicu. Hvala vama. Evo, gospodine Penava, neću vas pitati komentar, nešto široko, to nije naša tema danas, ali kao gradonačelnik Vukovara, ko bi bio bolji kandidat za glavnog tajnika UN-a, gospođa Pusić ili gospodin Muharemi? Mislim da nema dileme, s obzirom da je gospođa Pusić za svo uvažavanje imala prigodu pokazati svoje kvalitete. Što je još važnije, pokazati način na koji bi zastupala hrvatske interese. Pa ako hoćete, sjetite se samo zadnjih događanja vezanih za i posjetu visoko rangiranih srpskih dužnosnika Republici Hrvatskoj, njihove izjave, da ne govorim izjave iz Beograda, u tom smjeru koje zadiru u samu srž i bit hrvatskog naroda, Domovinskog rata, ako je Domovinski rat nekakav postulat ili temelj hrvatske državnosti, i napadi s te strane, inicijative koje dolaze, mislim da tu za svakog onog ko voli hrvatsku državu, ko drži do vrijednosti do kojih treba držati jedan narod, hrvatski narod, mislim da dileme nema, da je gospođa Pusić za svo uvažavanje jedan loš odabir koji sigurno Hrvatskoj u tom smislu neće donijeti ma niti najbolje, bojim se, niti dobro u konačnici. Hvala vam lijepa, gospodine Penava. Idemo sad, dragi gledatelji, vidjeti jedan pomalo netipičan prilog Osječke televizije s početka godine. Prilog koji govori o jednom drukčijem Vukovaru, o Vukovaru u kojem nema afera, u kojem se zapošljavaju mladi ljudi, u Vukovaru sa novim tvornicama, u Vukovaru s nekakvom novom pokretačkom snagom koja je inaugurirana dolaskom aktualnog gradonačelnika na vlast. Nikola kao molekularni biotehnolog u svojoj županiji nije lako pronašao posao, no otvorenjem tvornice lijekova i dijetetskih proizvoda Jasenka u vukovarskom Borovu naselju ostvario si je želju i zaposlio se u struci. Ovo je jako velika prilika, čast i odgovornost i evo, stvarno sam prezadovoljan da sam dobio posao u Vukovaru i da mogu raditi ovako nekakvoj novoj firmi koja je stvarno vrhunski opremljena, vrhunski potiče se rad i potiče se učenje novih tehnologija. Vrhunska tehnologija u kombinaciji s jednako dobrim kadrom i uvjetima na poslu ostvarit će prijeko potrebnu priliku mladom i obrazovanom kadru da smanji trend odlazaka i iseljavanja iz Vukovara. Investicija je to Radvana Žuhadara, poznatog vlasnika veledrogerija, teška 10,5 milijuna eura, koja je zaposlila 15 ljudi. Počeli smo sa dvoje ljudi, sad nas ima zaposleni u ljekarnama i u tvornici oko 580 ljudi. U Vukovaru vam je, inače ima veleprodaja, ne, tu ima 50 ljudi. 15 u tvornici, ali imamo i u ljekarnama, imamo sigurno jedan 40 ljudi.
U ovom pogonu proizvodit će se masti, kreme i sirupi, a postoji mogućnost, ovisno o potrebama tržišta, za razvijanje tableta i kapsula. Imamo tri odjela, odjel za proizvodnju polukrutih pripravaka, krema, masti i gelova, odjel za proizvodnju tekućih pripravaka, to su sirupi i različite otopine, i odjel za proizvodnju krutih pripravaka, tableta i kapsula. Ono na što smo mi jako ponosni je to da je ta proizvodnja izgrađena u skladu sa svim zahtjevima dobre proizvođačke prakse koji vrijede za farmaceutsku industriju, tako da će ti naši proizvodi biti vrhunske kvalitete i moći će se izvoziti na sva svjetska tržišta. Povećanjem opsega posla jasno je doći će i do veće potrebe za radnicima koji su u ovom pogonu uglavnom visoke stručne spreme. Kada budemo radili punim kapacitetom, to će biti negdje oko 30 radnika, a u slučaju povećane potražnje, znači dovodimo dodatni rad, dodatne smjene, tako će se povećavati broj radnika. Izvrsna je to vijest za čelnike grada i županije koji u posljednje vrijeme samo zbrajaju gubitke nastale iseljavanjem zbog nezaposlenosti koja naprosto izjeda zdravo tkivo ovdašnje populacije. Prostora za rast i napredak ima, samo treba znati kako se postaviti i na pravi način razgovarati sa ljudima. Upravo je gospodin Žuhadar jedan od tih svijetlih primjera na kojemu trebamo inzistirati, kojemu na sve moguće načine moramo dati potporu u njegovom poslovanju. Nova radna mjesta, proizvodnja kvalitetna, proizvodnja lijekova, novih radnih mjesta, ono što treba Hrvatsku, što treba u Vukovaru. Gospodin Žuhadar i supruga su pomagali ovaj kraj poslije rata i obnovi. Danas ovako radno mjesto novo, to je pohvalno i zahvala. Moderno opremljeni pogon i laboratoriji već su počeli s proizvodnjom, a plasman proizvoda planira se na različita tržišta diljem svijeta. Evo, gledatelji su u Bujici navikli uglavnom na afere, na nekakve stvari koje nažalost karakteriziraju ovu vladu, pa mi ne možemo drukčije nego puštati afere, ali vidimo da se u nekim hrvatskim krajevima ipak događaju pozitivne stvari. Mene je uistinu potaknulo da vas zovem, gospodine Penava, u emisiju kad sam čuo da ste evo od nove godine do sada u Vukovaru zaposlili u ovakvim proizvodnim aktivnostima više od 200 mladih ljudi. Kako je to moguće uopće danas u Hrvatskoj u kojoj je SDP naviknut zajedno sa svojim HNS-ovcima zapošljavati uglavnom u državnim tvrtkama, u ministarstvima? Vi ste se okrenuli prema proizvodnji. Upravo tako. Upravo tako kako kažete proizvodnji, jer jednostavno smo mišljenja da su najvrijednija mjesta proizvodnji. Sve ovo drugo nije manje važno, ali je sekundarno, tercijalno, dodatno nešto na što ne može biti osnova življenja. Pogotovo ne u Slavoniji koja je, nažalost, vrlo lošim potezima, rekao bih, grubim zapostavljanjem, ne znam iz kojih razloga, da li zbog doprinosa u Domovinskom ratu ili nečeg drugoga, napravljena od jednog naprednog kraja u kojeg se doseljavalo s područja cijele bivše države, gdje su ljudi dolazili zarađivati i privređivati za svoje obitelji. Napravili smo sirotinju, devastaciju prostora. Neko će reći kriv je rat, ma ja u to ne vjerujem, pazite, da ta naša Slavonija je toliko bogata zemlja, ti ljudi su toliko radišni, cijeli život naučili biti na zemlji, stvarati za sebe svoje selo, svoj grad, svoju državu. I prosto ne mogu vjerovati, ako su bili sposobni kadri u najtežim vremenima Domovinskog rata iskazati toliku hrabrost, toliku volju, toliku inventivnost u izmišljanju, ako hoćete, i proizvodnji oružja, što nije nimalo lagano, ne može me niko uvjeriti da u vremenu mira, da ti ljudi nisu dovoljno sposobni privrediti za sebe i svoje potomstvo i da to ta naša mladež mora odlaziti trbuhom za kruhom koje kuda po svijetu. Odakle taj maćehinski odnos središnje Hrvatske na čelu s glavnim gradom Zagrebom prema Slavoniji? To nije karakteristika, budimo fair, samo Milanovićeve vlade. To je i karakteristika vlade Jadranke Kosor i vlade Ive Sanadera. I Račanove vlade prije toga. Reći ću vam ovako, reći ću vam na primjeru Vukovara, ali ipak je Vukovar isturen. Ipak je na Vukovaru su stvari najčišće. Na Vukovaru se najprije prepozna što i tko misli o Vukovaru, a onda i o Hrvatskoj. Pa na konto i vašeg pitanja i ovoga priloga, ajmo se zapitati kome paše jak Vukovar.
Ja ću vam reći, iz mnogobrojnih kontakata, iz iskustva u komunikaciji s hrvatskim narodom, dijasporom, potporama, podrške u svakom iole težem trenutku koje dolaze sa svih strana svijeta, sa svih kontinenta, da ne kažem iz gradova gdje god dođem, jak Vukovar paše hrvatskom narodu. Hrvatskom narodu koji je po meni sve ove godine grubo izvaran, grubo zapostavljen, koji nije prepoznat, nije valjda dovoljno bio dobar u određenom trenutku i zato na neki način mora biti kažnjen. Mora biti kažnjen egzilom u drugu državu, druge države, širom Europe i na kraju polaganim izumiranjem i nestajanjem. Možda zvuči grubo, ali ja sam duboko uvjeren da je to tako, jer taj naš Vukovar, Vukovar koji je na granici Slavonije i Srijema, na obali Dunava, drugi grad po snazi u bivšoj državi, po bruto domaćem proizvodu, ne može me niko uvjeriti da je taj grad sa takvom geostrateškom pozicijom, sa takvom prošlošću, industrijskom, obrtničkom, kako god hoćete, zaslužio i da je doveden u ovo stanje samo zbog rata i samo zato što eto, to je splet nesretnih okolnosti. Ne, po meni je to jedna čista namjera da se, jer kad uništite Vukovar, uništili ste i Hrvatsku. I to su te strukture koje su imale loše namjere, bez obzira što kažete na opciju, ne kažem da su u opcijama svi loši ljudi, ali očito politika koja se provodi ne ide i nikad nije bila u prilog Vukovara, u prilog Hrvatske. I evo da potkrepim tezu, da ne ispadne da pričam gluposti. Svi znamo koliko je Vukovar zadužio Hrvatsku i svi smo svjesni da to nikada neće Hrvatska moći vratiti ni na jedan način. I nije uopće to sporno, ali kad imate onda jedan takav grad koji je na koljenima, koji vam je dao sve, i imate situaciju, često se naši, prije su se 90-ih pozivali na slobodu medija, pa danas vidimo kakva je sloboda medija u Hrvatskoj, pa su se pozivali na slobodu tržišta, pa su dozvolili svašta u Republici Hrvatskoj. Ali ipak danas imate nekakve tvrtke koje su u vlasništvu države, ja ću reći jedan za mene kuriozitet, jednu neshvatljivu stvar. Sve se odlači u podobne krajeve, meni drage, hrvatske krajeve, ali podobne krajeve, sjevera Hrvatske i Istre, prvenstveno. Pa imate nekakvih 5 strateških projekata teških 20 milijardi kuna kojima se hvali ova država. Svi su redom u tim krajevima. Pa imate jednu državnu tvrtku, Narodne novine, monopolistu, koju, zamislite, čitan članak u novinama, otvaraju pogon i planirali su ga smjestiti, zamislite gdje, Kukuljanovo Rijeka. Međutim, problem je bio jer je proizvodna traka nešto duže od 40 metara, pa nisu mogli smjestiti. U Kukuljanovo na kraju je završila u sjevernim krajevima, negdje oko Varaždina, čini mi se. I da se razumijemo, daj Bože, neka budu što razvijeniji ti krajevi. Ali jel nije red da je jedan takva tvrtka, ali ona nije mogla doći u Vukovar na konto svega. Vi hoćete reći da Milanović i gospođa Pusić i aktualna vlada namjerno znači zapostavljaju krajeve u kojima ne dobivaju toliko glasova u prijevodu? Ma, možete to ti tako protumačiti. Ja ne želim imenovati i reći da je to tako. Ja želim reći da ova vlada, ali i druge koje ste spomenuli, nisu cijenile, nisu vrednovale doprinos u stvaranju ove države, da pače, rekao bi da je maćehinski odnos prisutan, i nisu ulagale na kraju krajeva u krajeve koji su najviše pretrpili. Pa nije morao biti Vukovar. Neka bude Petrinja, neka bude Sisak, neka bude Sinj, neka bude Knin. Zašto Narodne novine, monopolist sa osiguranim tržištem, nije mogao otvoriti pogon u gradu Vukovaru? Zašto termoelektrana koja je bila zacrtana u gradu Vukovaru, isplanirana, zašto je pod kukuriku vlašću odvučena za Osijek? Zbog Biljane Borzan. Ili gospodina Vrdoljaka. Da. Dobro, ali ajmo sad vidjeti jedan primjer. Vi se ipak borite protiv toga na nekakav svoj način, imate svoj neki recept. Primjer, recimo, Vukovarske gospodarske zone. To je jedan
sjajan primjer nepotizma i etno biznisa vaših prethodnika. I onda ste vi unatoč problemima, prijetnjama, političkim napadima to presekli i rekli je sad više nećemo tako raditi. Pa je li moguće da je ta, recimo, gospodarska zona koja nije uopće radila za vrijeme bivšeg gradonačelnika Sabe služila samo za uhljebljivanje članova Pupovčeva SDSS-a i Milanovićevog SDP-a? Vi ste ih čak javno optužili svojedobno da su se isplaćivali visoke plaće, a u zoni nije bilo ničega. Bilo je lovište, moglo se loviti crne i veprove. Tako je, mi tu zonu iz Milja nazivamo lovištem. Nisam ih optuživao, iznio sam podatke, došao sam u posjet tih podataka. Ja sam skupština po funkciji gradonačelnika u Vukovarskoj gospodarskoj zoni. I došao sam do podataka gdje je jasno da od 2009. kako su gospoda došla na vlast, da u Vukovaru nije otvoreno gotovo niti jedno mjesto u proizvodnji, da je zona zapuštena, da služi stvarno, tamo je gomila lisica, zečeva, fazana. Da zona, što je vrlo žalosno, služi samo za otvaranje sporova, pa sam tako recimo u travnju mjesecu je na račun Vukovarske gospodarske zone došao račun za odvjetničke usluge u iznosu od 1.200.000 kuna. Pazite, 1.200.000 kuna moramo platiti za odvjetničke usluge. Niti jedno radno mjesto nije otvoreno 6 godina. Kojem to vrlom odvjetniku? Da budemo otvoreni. Gospodin Zagorščak i partneri tada nije bio sa partnerima, ali zastupao. Kako su došli do takve cifre? Ma gledajte, ja ne mislim da je tu nešto nezakonito, ali su došli do te cifre. Tarifama, odvjetničkim, visinom sporova, već kako se određuje naknada odvjetnička, ne mislim da je nešto zakonito, ali koliko je to funkcionalno, koliko je normalno da zona u kojoj se nije otvorila hala, nekakva radna mjesta koja je prazna, čestice zjape prazne, da se isplaćuje takav iznos u trenutku krize nekakvim odvjetnicima, to zasigurno mora neko snositi odgovornost. A jesu si lokalni političari šta isplaćivali, recite? A lokalni političari su došli na ideju da negdje 2012. znači već kad su bili dobrano na vlasti, te kad su došli na vlast, došli su na jednu vrlo inventivnu ideju, pa su, mislim, na području zone, ako se ne varim, došli na ideju, zamislite, da otkupljuju ambroziju. I onda se dogodilo da su ljudi iz svih okolnih sela počeli lijepo kositi ambroziju i dovoditi u Vukovar i zato su dobivali novce. Sva sreća, ta ideja nije dugo trajala, vidjeli su da je promašaj, ali 2012. im je sinila druga ideja, znači uslijed tog silnog nečinjenja sjetili su se osnovati nekakav nadzorni odbor u zoni u kojoj su redom bili članovi stranaka koje su bile na vlasti, mislim tu na SDP i SDSS u jednoj tihoj prikrivenoj koaliciji, gdje je današnji moj zamjenik iz redova Srpske nacionalne manjine, gospodin Milaković, kao predsjednik skupštine, počeo isplaćivati naknade članovima i u 3 godine im je isplaćeno oko 64.000 kuna. Predsjednici nadzornog odbora su se mijenjali od gospodina Bošnjaka, današnjeg predsjednika gradske organizacije SDP-a, do, ne znam, gospodina Lazića koji nije iz Vukovara, koji je iz Negoslavaca, također član SDSS-a, to je mnogobrojnih drugih članova. Mikroetno biznis, ako je, kao što je rekao Ivo Josipović, mega etno biznis, ono što radi Pupovac, ali i njegovi učenici, vidim u Vukovaru, oni na mikroplanu, što bi narod rekao, kokošare. Ma ista je to politika. Za kraj, mislim, što je vrhunac svega, pomalo neshvatljivo, recimo da je i jedna osoba koja je inače zaštitar, također članica SDSS-a, bila član nadzornog odbora. Što je ona nadzirala? Što su oni svi zapravo nadzirali kad poslovanja gotovo da nije bilo? I da skratimo. Onda se pojavio Penava i Penava je rekao stop, e sad idemo nešto, kao što kaže Bandić, idemo delati. I vi ste tamo otvorili neke tvornice. Gledajte, prvo smo ukinili, ja sam ukinio nadzorni odbor odlukom Skupštine, odnosno preko direktora radili smo preustroj, radimo i dan danas preustroj uvjeta poslovanja u gospodarskoj zoni. Imamo jedan cilj, a to je i grad Vukovar i Vukovarska gospodarska zona mora, to uopće nema druge alternative, postati najkonkurentnija u okruženju. To je ono što radimo već sada. Nadam se da ćemo sa novom vladom isposlovati i kroz zakonsko uređenje
dodatne povlastice za grad Vukovar kako bi on postao doista najatraktivniji u okruženju, kako bi još više investitora došli. Ali ova tvornica koju smo vidjeli, recite. Da, što kažete, ali nismo čekali. Imamo određene, kako ste rekli, dolaskom na ovu časnu funkciju, dobili smo određene ovlasti i krenuli smo mijenjati stvari, evo, u suradnji sa direktorima i vlasnicima ove tri tvrtke, zapravo dvije još i nisu spomenute. Jedna se bavi proizvodnjom remenja, drugom proizvodnja obuće. Smo uspjeli doći do 200 radnih mjesta u proizvodnji. Po planu bi to trebalo biti novih 200 radnih mjesta. U planu je iduće godine da samo te tri tvrtke dignu tu brojku na 350 sa povećanjem obima posla. Međutim, priča ide dalje. Priča je na tragu početka našeg razgovora. Znači, ne može biti da mi to ne znamo, ne može biti da mi to nismo kadri napraviti. Da kako da smo kadri? Jednostavno, treba sa ljudima sjesti i razgovarati, treba poslušati njihove potrebe. Treba ih, nakon što dovedete, evo, gospodin Žuhadar je kao već iskusan, poslovno dokazan čovjek, je bio i na televiziji prikazan, morate ga pratiti. Znate šta smo mi napravili? Mi smo, recimo, tog istog gospodina Žuhadara ove godine dali mu nagradu za životno djelo u gradu Vukovaru, prepoznavši da je danas i u ovom trenutku za Vukovar, a i za cijelu državu, najvažnije otvaranje radnih mjesta, prepoznavši da su nam najvažniji ljudi koji su skloni investirati i uložiti svoj život, znanje i kapital u grad Vukovar. I ne samo to, zbog njega smo pozvali i veleposlanika Indonezije, sa njim su došli poslovni ljudi iz Saudijske Arabije i Sirije i pokušavamo zajedno sa njim, jer je doista se radi o jednom iznimnom čovjeku koji poznaje svijet biznisa, koji otvara tržišta daleko bolje i od nas, mi smo mu samo podrška u tom smislu. I evo, zahvaljujući suradnji upravo sa veleposlanstvom Indonezije, probijamo sa gospodinom i tržište Indonezije i sva druga tržišta. Okay. To je način kako se radi posao. Međutim, sad kad vi to radite, evo, zašto sam se odlučio za ovu emisiju? Sad ćemo vidjeti, znači, vi ste u zamahu. Zapošljavate, privlačite strane investicije, zaustavljate odlazak mladih ljudi, ali onda kaže Arsen Bauk, pa neće taj Penava, ne može on tako, Vukovar treba uništiti, idemo sad raditi aferu, ajmo vratiti kaos u Vukovar. I onda se dogodilo ovo što se dogodilo sa statutom, a o tome se oglasio, dragi gledatelji, i stožer za obranu hrvatskog Vukovara. Pa ćemo sad vidjeti, pored ovih lijepih priča, i opet one manje lijepe priče koje ne provociraju ni ljudi iz stožera, ni ljudi iz Domoljubne koalicije, nego ih provocira nesposobna vlast Zorana Milanovića. I dok se nova gradska vlast u Vukovaru bori za radna mjesta i ostanak mladih obrazovanih ljudi, Milanovićeva vlada kao da ne odustaje od pretvaranja grada heroja u grad slučaj. Takvu štetnu tendenciju prepoznao je i stožer za obranu hrvatskog Vukovara, koji je na još jednoj presici upozorio da se Vukovaru i Zagreba pokušava nametnuti kaos. Vukovaru se poštivaju i uvažavaju prava nacionalnih manjina i tako će ostati, jer to je naša obaveza prema svim pripadnicima nacionalnih manjina koji se zajedno s hrvatskim narodom stradavali u otporu velikosrpskoj jugoslovensko-četničkoj agresiji na Hrvatsku. Naglašavamo da su mnogi članovi stožera za obranu hrvatskog Vukovara pripadnici manjinskog korpusa u Hrvatskoj. Vlada Republike Hrvatske, a i Milorad Pupovac s njima nikada nisu razgovarali, unatoč obvezi iz članka 8 Ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina. Ovo tjedno obraćanje javnosti stožera za obranu hrvatskog Vukovara svojevrstan je odgovor na vladine najave izmjena zakona o uporabi jezika i pisma nacionalnih manjina pod krinkom poštivanja odluke Ustavnog suda. Vlada RH je novom izmjenom zakona o uporabi jezika i pisma nacionalnih manjina pod krinkom poštivanja odluke Ustavnog suda odlučila izvršiti još jedan udar na žrtvu Vukovara i teško stečeni mir. Bez javne rasprave donijeli su odluku kojom grubo zadiru u prava lokalne samouprave i tako opet izazivaju kaos. Stožer se ne daje, upozorava nenarodnu vlast. Obranit ćemo Vukovar od kaosa. Od vlade RH očekujemo da prvo riješi nezakonitu primjenu moratorija na suvremenu hrvatsku povijest koju toleriraju od 2003. Bezakonje je potvrdio i Ustavni sud RH.
Osim za vladu, Vukovarci imaju jasnu poruku i za kontroverznog Milorada Pupovca, koji se pretvorio u lidera političkog krila nekad pobunjenih Srba. Od Milorada Pupovca očekujemo da se odmah makne s pozicije koju zlorabi desetljećima i prepusti ih ljudima koji će raditi na integraciji srpske nacionalne manjine u hrvatsko društvo, te da hitno poradi na skandaloznim odvojenim školama koje su on i njegovi puleni zatražili. Jedinstveni je to primjer samosegregacije. Sa presice u Vukovaru upućeni i zahtjev SDP-ovcu Josipu Leki. Zahtijevamo da predsjednik Sabora odmah prekine monstruozno opstruiranje točke dnevnog reda o problemu vanjske manifestacije ćiriličnih natpisa i stavi je na prvo mjesto dnevnog reda nakon 2 godine čekanja. Nenarodna Milanovićeva vlada postavljanjem ćiriličnih ploča u gradu Heroju učinila je baš sve da izazove kaos. Sve sa svrhom odvlačenja pozornosti od vlastite nesposobnosti i rješavanja teške gospodarske situacije u Hrvatskoj. Gospodine Penava, pa sjećam se onih recimo problema sa stanovima u Vukovaru, to su stanovi u državnom vlasništvu koji propadaju, o tome je objavljivala priloge i na jedan vrlo zanimljiv i kvalitetan način Nova TV. Međutim, dajte mi recite, je li vas Arsen Bauk recimo ili netko iz Zagreba nazvao gradonačelniče, ajmo vidjeti da se ti stanovi riješe, da damo ljudima da neko živi unutra, da to ne propada. Jesu li se bavili takvim stvarima ili iz Zagreba dobivate samo ovakve čestitke kao što je ova sa izmjenom statuta grada Vukovara, čija je tendencija zapravo u konačnici možda i vaša smjena? Gledajte, mislim da je ovo više malo možda retoričko pitanje, ali naravno da nije. Ne znam koliko građani u ostatku Republike Hrvatske mogu to shvatiti. Ja bih volio da oni shvate to. Ja znam da je Vukovar svima njima drag i volio bih da shvate tu situaciju. Pa ja ću nekoliko primjera, evo crtica koje sam si na brzinu stavio dok je išao prilog. Dotaknuli ste se stanova. Sjetite se, na početku sam pitao kome je stalo do jakog Vukovara. Pazite, toliko godina nakon povratka u Vukovaru još toliki broj praznih stanova. Obnovljeni stanovi, obnovljene zgrade se devastiraju. Sami Vukovarci zbog toga imaju probleme, plaćaju enormno skupe režije jer nema nikog u stanovima oko njih. Da smo u Americi, da smo u nekoj normalnoj državi, znate kako bi Amerikanac gledao taj, recimo, problem stanova? A vrlo jednostavno. Popisao bi i došao do zaključka da je u Vukovaru 2.500 stanova koji nisu dodijeljeni, koji nemaju vlasnika, koji su u vlasništvu države. Stavio bi na papir vrijednost tih stanova, pa bi zaračunao amortizaciju, odnosno gubitak vrijednosti svakog od tih stana iz godine u godinu, pa bi zaračunao vrijednost devastacije i provaljivanja, problem koji se javlja u Vukovaru, te stanove, pa bi uzeo u obzir zamrznutost ili zacementiranost ili nepostojanje tržišta nekretnina zbog takvog stanja sa tim stanovima u gradu Vukovaru, pa bi izračunao koliko bi mu tržište nekretnina otvorilo radnih mjesta, pa bi na kraju došao do podatka koliko dnevno gubi. I to bi bio podatak koji bi svakog onog tko je zadužen za taj resor primorao ili na pomak ili na odstupanje. To se u Hrvatskoj ne događa, to se u Vukovaru ne događa, ali nekom paše da je u Vukovaru kaos. Nekom paše da Vukovar ne ide naprijed. Dotakli ste se da ne ispadne, da je pristrano. Ja ću reći jedan podatak evo, koji nisam nigdje iznio. Evo, za vas će biti ekskluziva. Ova vlada, znači prva vlada koja nije ni na koji način doprinijela niti sudjelovala u financiranju kolone sjećanja. Znači prva vlada u povijesti ove države. Milanovićeva vlada. Tako je. I to u ovoj godini. Znači ne u prošloj godini kad su imali izliku, ali je tad bio njihov gradonačelnik. Kad je bio... Znači, govorimo o 2015. Govorimo sad. O koloni 2014. Kada sam ja bio gradonačelnik, kad je kolona prošla uredno i svi su to pohvalili, jel tako? Znači, godinu prije, kad je bio onaj, po meni, vrlo nepoželjan i sramotan događaj koji ne bi volio da se pogodi, podjele u hrvatskom društvu, tada su to financirali, ja ne znam iz kojih razloga, kao i sve ostale vlade što su uvijek sudjelovali u financiranju kolone sjećanja. Znači, 2014. prvi puta Milanović nije dao ništa. Gledajte, u prvom ili drugom mjesecu prošle godine su ulegla sredstva za kolonu sjećanja 2013. 2014. je bila kolona sjećanja kada sam ja bio na funkciji gradonačelnika. Danas je koji mjesec? 7. mjesec. I znači, ništa. Još ništa.
To vam je jedan samo mali detalj. A idemo dalje, samo da vam... Strašno, da. Da vam par... To vam je simbolika. Znam, to su vam poruke što vi kažete sitne. Ako mogu, jel imam vremena da... Imate, evo, da naravno. Ja Vukovar uspoređujem često sa brodom. Znači, brod koji je izbušen na sve strane, u koji voda ulazi po svim linijama i mi umjesto sada se bavimo krpanjem tih rupa, ispumpavanjem vode i da smo se svi dali svoj maksimum. I Hrvati, i Srbi, i Mađari, i Zagreb, i Split, i cijela Hrvatska da je pomogla tu Vukovaru. Nas ova vlada neprestano sve usred takve teške situacije, kolapsa, potonuća, vuče na stranu da se mi svi naginjemo preko palube broda i da gledamo u naziv tog broda kakvim je on slovima ispisan. Jer vi možete zamisliti tu tragediju. A nama voda do grla, pazite, prodira, znači brod pred kolapsom, ne, širi se druga priča. A dajte mi recite ovo za kolonu sjećanja, imamo i telefon sad. Nisu dakle participirali za prošlu godinu ništa. Pa što bi ih vi sad zvali onda 18. 11. da uopće dođu kad su škrti? Ne. Evo, zar to ne bi bio razlog da ih niti ne zovete zapravo? Ne. U meni bi bilo neugodno negdje doći, a mogao sam i trebao platiti nešto, a nisam platio. Bilo bi me sramota doći. Vi ste onda dobro odgojen gospodin koji očito ima i određene osjećaje za tu tematiku. Nažalost, ova gospoda nemaju, ali... O toj gospodi mogu reći što mislim, ali neću ovako javno. To su za mene ipak odabrane i izabrane funkcije predsjednika jednog drugog sabora i koje ja moram poštivati, jer je hrvatski narod tako izglasao u momentu kad je izglasao. I iz tog razloga, naravno, da je uvijek i svako dobrodošao u grad Vukovar. Ovo ipak neka služi njima na savjest. Vama samo jedan, dotakli ste se SDSS-a i gospodina Pupovca, kojemu je jako stalo do Vukovara i do Hrvatske, pa ću vam ja reći nešto što njima jako ne paše i od čega oni jako bježe. Ajmo okrenuti stvari na normalu, pa postaviti neka pitanja za koja nećete čuti da se na HRT-u nikad postave. A ja bih ih pitao, pa gospodo draga, ako vam je toliko stalo do Hrvatske i do Vukovara, a da taj Vukovar ide napred, svi se zaklinjete da vam je stalo da ide napred, kao što je stalo nama, koji evo trudimo se, radimo, otvaramo radna mjesta. Pa vi znate tko je srušio taj Vukovar. Vi znate s koje strane su dolazile granate i tko je za to odgovoran. Pa dajte da vas ja pitam, evo možda ćete znati odgovor, možda će evo vaši gledatelji znati odgovor. Da li znate koliko je ulica u gradu Vukovaru obnovila Republika Srbija? Nasljednica bivše države koja je odgovorna za razaranje i za elemente genocida kako je Hag ustanovio, a ja bih rekao jedan čisti genocid u gradu Vukovaru. Znate koliko ulice je obnovio? Vjerojatno ni jednu. Niti jednu. Jer znate koliko je tvrtki dovedeno iz Republike Srbije lobiranjem tog establishmenta koji se tako promovira i zastupnika srpske nacionalne manjine u Hrvatskoj? Niti jedna. Pa dajte, ako vam je stalo do tog srpskog naroda, do te srpske manjine, pa dajte pomozite, pomozite im da bolje žive, pomozite im dovođenjem tvrtke, otvaranjem radnih mjesta. Pa ja ću vrlo rado dočekati svakog ko dođe iz Republike Srbije kao investitor i omogućiti mu sve okolnosti i kao kap vode na dlanu ću ga nositi. I radi mojih sugrađana srpske nacionalnosti. Jer su mi u interesu svi građani da ostanu u tom Vukovaru, a ne da odlaze kako odlaze sve ove godine. I danas smo mi, zahvaljujući takvim etnobiznismenima koje je baš briga i za hrvatski narod i za srpski narod na jednoj žalosnoj brojci od jedne polovine stanovnika od prije rata. Na telefonskoj liniji imamo gospođu Zoricu Gregurić, hrvatsku dragovoljku iz Vukovara i tajnicu udruge zagrebačkih branitelja Vukovara. Gospođo Gregurić, dobro vam večer i evo, ispričavam se što ste malo čekali na liniji. Volio bi da je situacija bolja, da vas zovem radi nekih ljepših stvari, ali čujem da sutra imate neki sud u Vukovaru. Tako je, Velimir, lijepi pozdrav vama i svim gledateljicama i gledateljima Bujice, osobito hrvatskim braniteljima, prosvjednicima u Savskoj 66, koje eto neki pokušavaju u zadnje vrijeme i teritorijalno ograničiti, istrcavajući neke nevidljive crte oko Savske, a ne shvaćaju da su zapravo Savska 66 100% za Hrvatsku, svi hrvatski domoljubi, hrvatski branitelji, članovi njihovih obitelji iz cijele Hrvatske.
Također želim pozdraviti vašeg gosta, gradonačelnika Vukovara, gospodina Ivana Pevnalu, kojem ovom prilikom zahvaljujem na potpori i skrbi prilikom mog uhićenja prošle godine i to na dan 204. Vukovarske brigade. Da, sutra u 9 sati počinje suđenje, obzirom da sam 23.9. prošle godine razbila dvojezičnu ploču koja je stajala na pročelju policijske postaje u Vukovaru, protuzakonito i protuustavno, nasilno postavljena, nasilno čuvana, pri čemu sam i ja nasilno privedena. Recite mi, vi ste tražili ono što je zanimljivo i zašto sam vas uključio, da to suđenje sutra koje započinje u 9 sati u Vukovaru bude javno. Jeste li dobili kakav odgovor? Ja bih uistinu volio poslati na jedno od tih suđenja kamere bujice, ali nikako novinari ne smiju ulaziti. Vi ste tražili da to bude javno suđenje. Jeste dobili neki odgovor od suda? Tako je. Ja sam, dakle, onog trenutka kad sam dobila poziv na raspravu, odmah poslala predsjedniku općinskog suda zamolbu, odnosno zahtjev za video i audio snimanje. Do dana današnjeg nisam dobila odgovor. Prema tome ili izbjegavaju ili ne žele dati. Nikakvog odgovora nema i ovo je doista nevjerojatno da se sudska vlast tako ponaša. Recite mi, gospođo Gregurić, zbog čega se oni boje javnosti? Šta vi to tamo ćete reći sutra da smeta, recimo, sucu da želi sakriti od javnosti? Pa ja ne bi ulazila u to da li nešto smeta sucu ili ne. Međutim, činjenica jest da 23.9.2014. godine je na snazi bila pravomoćna odluka Ustavnog suda koja je postala od 12. kolovoza, postala pravomoćna 22. kolovoza 2014. godine. Dakle, dvopisane ploče su protuzakonito i protuustavno postavljene. Izvršna vlast je dužna bila poštovati odluku Ustavnog suda, a ne kršiti je, evo već godinu dana. I ono što sam ja razbila ne podliježe nikakvoj zakonskoj zaštiti. Dakle, nema kaznenog djela. Ok, u svakom slučaju želimo vam svu sreću sutra na sudu. Mi ćemo to pratiti. Gospođo Gregorić, hvala vam lijepa na javljanju u bujicu. Hvala vama. Gospodine Penava, prije nego odemo na reklame, zašto maltretiraju te ljude? Evo, žena je jedva preživjela 91. u Vukovaru i sad mora hodati na sud u Vukovaru i ponižavati se. Jedna ružna slika i za branitelje, i za Vukovar, i za cijelu Hrvatsku. Kome paše jak Vukovar? Ponovit ću treći put. To je jedan zaključak i uvijek ćemo doći na tu priču. Ja se zahvaljujem gospođi Zorici zapravo s kojom, koju poznam i najmanje što sam ja mogao napraviti u tom trenutku je pokušati pomoći, dati joj potporu. Ali ne mislim i žao mi što trošimo vrijeme i u ovom trenutku. Što ne pričamo o stvarima, što ne pričamo o rupama na našem brodu i vodi koju trebamo izbaciti. Što nas se gura u kaos, što nas se pravi gradom slučajem, to nam nije sad potrebno. Potrebno su nam otvaranja radnih mjesta i pozitivna priča. Ne mogu ovo si objasniti i svi mediji, silni demokrati su skočili na mene kad sam prozvao Ustavni sud da je to jedna loša odluka. Prozvao sam samo zato što sam znao da su nam stvorili samo godinu ili dva nekakvog prividnog mira i da nas opet nakon toga čeka kaos. Prvenstveno s toga što sam svjestan da svim Vukovarcima ne treba kaos, da im ne trebaju problemi, da im treba pozitiva, da im treba otvaranje radnih mjesta, da im treba ono što ih najviše tišti, a to je egzistencija u gradu Vukovaru. Ovo nas sve odvlači nekoliko koraka unazad i ne nudi nam ništa dobro za budućnost. A znam da je to goruća problematika, pogotovo u vašoj emisiji, da mi ne možemo izbjeći tu tematiku. Ali jednostavno sud je sutra, ja sam morao pitati, da. Ja ću samo reći za jedan primjer, a to će biti možda i zaključak nekakvog mog mišljenja na tu temu, na jednu temu na koju smo svi mi jako osjetljivi. Pa ću vam reći ovako, bio jednom jedan dečko, emotivan, mlad, domoljuban, koji nije mislio kao što su mislili, kao što je mislila aktualna vlast u ovoj državi koji je jako cijenio Vukovar, zvao se Igor Gilja, i koji je, recimo, jednako tako razbio ovu ploču, prema njemu se promptno postupilo
dobiju udaljenje iz službe. Mnogi ti, a kako da ih nazovem, intelektualci su to naravno tumačili, pa ne smije on kršiti zakon, naravno da je trebao dobiti otkaz. Međutim, nisam ih čuo, sve te vrle intelektualce. Netom nakon toga se dogodilo da je isto jedan policajac razbio lubanju hrvatskom branitelju, dragovoljcu. Nisam čuo te vrle intelektualce da su stali u obranu ljudskog života, dostojanstva. Ispalo je da je ta ploča puno važnija od života i dostojanstva hrvatskog branitelja. Ne znam u ovoj hrvatskoj državi da li postoji nekakvo ministarstvo hrvatskih branitelja i resorni ministar. Nisam ni njega čuo. Čuo sam ga kad se bunio zajedno sa premijerom Milanovićem kako su branitelji dobili sve, kako njihovo dostojanstvo nije zgaženo. Nažalost, čuo sam i njegovog ministra kako je rakija kriva za sve, kako nije uopće došlo do kršenja u proceduri pri postupanju tog policajca. I onda, gle čuda, odjednom odvjetništvo podiže po službenoj dužnosti kaznenu prijavu protiv tog policajca. Ja preko odvjetnika uspijem doznati po očitovanju policije da protiv tog policajca niti na jedan dan nije suspendiran, za razliku od Igora Gilje, kojeg pozdravljam gdje god da je sada, neka zna da mislimo na njega. On je dobio otkaz, gospodin koji je razbio lubanju hrvatskom branitelju, skoro ga ubio, doslovno, unakazio ga. Nije suspendiran niti na jedan jedini dan. Što to govori o tim europejcima, o tim intelektualcima? Je li to svjetla budućnost koju oni nama nude, koji nude najboljima u hrvatskom društvu? Neka građani Republike Hrvatske prosude sami. Sad ću vas pitati, gospodine Penava, ono što pitam i sve druge u našim emisijama. Pustit ćemo ponovo mišljenje, ono autentično mišljenje aktualnog premijera o ljudima koji su išli u rat, pa će onda to i gradonačelnik Vukovara komentirati. Da vidimo ponovo Zorana Milanovića. Ti koji su stali sa oružjem su u pravilu bili ljudi siromašniji, sa manje škole i siromašnijih obitelji, a elita je ostala na sveučilištima i uredima. To su činjenice. Ja, kao i mnogi političari s ove i sa one strane, hrvatsko oružje nisam branio. Ti koji su stali sa oružjem su u pravilu bili ljudi siromašniji, sa manje škole i siromašnijih obitelji, a elita je ostala na sveučilištima i uredima. To su činjenice. Ja, kao i mnogi političari s ove i sa one strane, Hrvatsko oružje nisam branio. Gospodine Penava, sve naše goste pitamo za komentar ove izjave Zorana Milanovića koju je dao kada nije bilo kamera u blizini. Nekako smo mi dobili tu snimku. Biće tih snimki još, ali evo, dajte vi komentirajte što kažete na Milanovića. Jednom riječu strašno. S više riječi reći ću ovako, malo ću možda biti duži. Imam jednog prijatelja, poznat je hrvatskoj javnosti, to je jedan stariji gospodin, iz Milja ga zovem Dida ili često Mladeži. Jel? Riječ je o gospodinu Marijanu Živkoviću. Ta elita medijska koja vlada Hrvatskom i nažalost ova koja nas vodi, za njih je taj moj Dida ili Mladež jedan primitivac i čekičar, tako ga nazivaju, znate. On je za ovu elitu, kako ste čuli, kao i mi svi drugi, barbari, ne znam kako su nas sve nazivali, barbari, čekičari, primitivci, sirotinja, neobrazovani. Sirotinja i tako dalje. Pa ću reći ovako, to je za mene emotivna tematika, pogotovo za njega, ali neće se naljutiti, pa ću vam reći ovako ukratko. Taj primitivac je imao tri sina. Tri prekrasna sina. Jedan je, hvala Bogu, i dan danas živ, Đuro, i pozdravljam ga ako nas gleda, tu je u Zagrebu. Međutim, dva sina nema. Jedan sin je, se vodi kao nestao. On nije bio elita, on je bio samo, recimo, nogometni reprezentativac u bivšoj državi.
I zamislite, taj njegov sin se vodi kao nestao. Znači, nije bio poznat kao nogometni reprezentativac i niko ne zna gdje je. Drugi sin, što bih volio da me jako dobro čuju, prvenstveno ta elita, ali i cijeli hrvatski narod. Drugi, odnosno treći sin tog primitivca, pod navodnicima, Marijana, je pred sam rat i u njegovoj kući stoji i slika i dan danas njegovog sina, naslonjeno ga na ni manje ni više, nego znate na što? Na MiG-29. Kogod se razumije u oružje, u ratovanje, pa ja bih volio da to i ta gospoda shvate, taj MiG-29 je vrh vrhova i danas u naoružanju, a pogotovo onda, i u bivšoj državi, i u bivšoj vojsci, ga nije mogao voziti ni primitivac, ni budala, nego jedna... Ni neobrazovan čovjek, nego jedna samo top klasa, stvarno elita. Ali ajmo sad i to zanemariti, što je čovjek bio pilot, znači jednog vrhunskog uređaja vrijednog milijone dolara, nije to njegova najviša vrijednost, nije on zato elita. On je za nas elita, jer je ta isti gospodin koji je istinska elita i gdje se najveća njegova vrijednost očituje, bio spreman braniti Hrvatsku, staviti se u službu obrane Republike Hrvatske i zamislite sa jednog mlaznog aviona, borbenog aviona, lovca, sjesti zbog obrane, interesa obrane Republike Hrvatske u jedan An-2 skraćen, Antonov 2, jedan dvokrilac, jednu krentiju staru 60-70 godina koja danas služi za zaprašivanje komaraca i voziti se u toj krntiji u traktoru kako bi doprineo obrani Republike Hrvatske. I zamislite, u toj jednoj krntiji koja je bila zapravo glineni golub je poginio i položio zapravo svoj život na oltar Republike Hrvatske. E vidite, to je elita. Elita je gospodin Marijan. Moram se dotakniti gospodina Josića, koji je također jedan jako netolerantan tip za tu gospodu, pa napomenuti, jer on to vrlo rijetko napominje, a evo je moja dužnost da to kažem u njegovo ime, koji je, zamislite, recimo, jedan kuriozitet, znači u gradu Vukovaru radi i ne mogu jednostavno radi, jer je to posljedica ljudskog sporazuma, čovjek koji je potpisao optužnicu tom gospodinu Josiću u ime SAO Krajine. I sad je gospodin Josić netolerantan tip. Čovjek koji je prošao logor, koji je suđen i osuđivan, kojemu je otac poginio u Domovinskom ratu. Ali to nije kraj kalvarije. Pazite, taj netolerantan tip, dogodi mu se situacija, tip koji je, pazite, položio oružje ne 18. nego 20. studenog 1991. godine, položio oružje čovjeku koji ga danas zaustavlja kao prometni policajac i traži ga osobne dokumente. I to je Vukovar kakav živimo. To je Vukovar kakav živimo. To su naši heroji u koje se zaklinjemo. Ja mogu navesti dalje i Pilipa Karaulu, i Ivicu, i Krešu, i Ninu. Cijeli primjer ljudi koji su zapravo ljudski divovi, koji umjesto da smo im odali priznanje, oni su danas gamad, barbari, primitivci, čekičari, a umišljene, narcisoidne osobe koje sebe smatraju elitom, dobili su Hrvatsku na upravljanje i smatruju je svojom igračkom. To je, nažalost, hrvatska realnost. Realnost zbog kojeg prolazimo ovu kalvariju koju prolazimo i realnost koja nam neće donijeti ništa dobro, jer se moramo okrenuti stvarima koje će omogućiti našem narodu i svim manjinama, svim građanima Republike Hrvatske opstanak u našoj jedinoj domovini. Gospodine Penava, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Hvala vam. Imali smo, dragi gledatelji, još cijeli niz tema. Imali smo predviđeno još jedno telefonsko javljanje, jednu najavu. To ćemo odraditi u petak.
U svakom slučaju, vidimo se na našem programu za dva dana u 20 sati i 5 minuta. Uistinu, jedan lijep pozdrav svim Vukovarkama i Vukovarcima, svim našim braniteljima, Hrvatice i Hrvati, vidimo se za dva dana. Doviđenja.